Ovo tu iza mene je Kaiser Wilhelmova crkva, odnosno ostaci od onoga što je ostalo od nje, nakon što su je 1943. tu u Berlinu saveznici bombardirali, kao i cijeli Berlin, što je oštećen inače nakon Drugog svjetskog rata. Inače, crkva je počela sa izgradnjom 1891. sagrađena je 1895. godine, a ovo tu što vidite su dakle ostaci, dok se pored nje nalaze ipak nešto modernije napravljene građevine. Dakle, crkva je naknadno izgrađena, a u podnožju crkve smo čuli ovo. Nekad se glazba slušala na ovakav način, dakle potrebno je bilo okretati nekakav mehanizam kako bi se čula, a u današnje vrijeme glazbu slušamo preko ovakvih slušalica. Evo, ovo tu su slušalice Minitove TVS B30, dakle stereo Bluetooth slušalice koje koriste True Wireless Stereo Bluetooth 5.0, inače standard, i stavimo ih u uho i možemo uživati u slušanju glazbe bilo kakve. Čak i ovo snimiti i kasnije poslušati. Ono što je zanimljivo vezano za ove slušalice jeste da se one mogu koristiti više puta nakon što se ubace unutar ovog tu postolja za punjenje. Dakle, ovo tu je postolje. Tu ubacujemo inače slušalice. Evo ovako to izgleda. Jako lijep dizajn, jako lijepo dizajnirano postolje za punjenje slušalica. Sa stražnje strane se to postolje napuni i unutar postolja se nalazi power bank, odnosno baterija od 300 mAh, a svaka slušalica ima 35 mAh bateriju. Sa jednim napunjenim ovim tu slušalicama moguće je slušanje do 4,5 sata glazbe, znači 4,5, a ukupno se slušalice mogu puniti 4 puta. Dakle, krenemo tu po šetnju po Berlinu i imamo jako veliki broj sati za slušanje glazbe. Vjerojatno će nas prije zaboliti noge nego što će se isprazniti baterije ovih tu slušalica. Idemo istraživati bogatu povijest Berlina, vidjeti što se još može zanimljivo vidjeti. Tu su mi Minit TVS B30 slušalice, postolje isto tako napunjeno, imam sate i sate, apsolutno mogućnost šetati se uz dobru glazbu. To je to.